Danas ću pročitati jedan ciklus pjesama iz sabrane zbirke pjesama Duhovi zlatne omče od mog prijatelja i pjesnika, hrvatskog pjesnika Ivana Hercega. Za početak, izbor pjesama iz njegove zbirke Naša druga imena iz 1994. godine. Svakodnevica. Dan je protekao u istraživanju mjesta gdje bi se noćas mogle pojaviti zvijezde. Suton je donio mir zapečaćene kutije, dok je sunce, kao pjetlova krijesta, očajno drhtalo tišinom odlaska. Crne zastave dolaze na prosvjed, u kisiku uvijek ima smrti. Sljedeća se zove U krugu. Svojevoljno u zadanom krugu, tih, predodređen za dim, nježno gutam divlje zalogaje, summertime mi je nutrina. Vrući krugovi i crne točke, uokolo samonoćna tijela, u očima im suhe šljive. Vidjelac. Dan kad sam rođen daleko je, kao i svi što su me tada voljeli. Soba je glatka i bijela. Putovanja u njoj su nepredvidiva, a zidovi u odgovoru kineski. Izvana ulazi samo zrak. Naša druga imena. Znak opasnosti u gradu, no nitko se ne boji sirena. Gladni ljudi negoduju glasno. Stjepan Radić svuda unaokolo šuti, kažem najbližem supatniku. Nisi od onih za govornicom, šuti, i duhu kažem, nisi bio uza njih, a sad su iza tebe. Najbolje je pričati o vremenskoj prognozi. Uzalud ni mrvice ne padaju s neba. Zato gledaj moje bore na licu i ne govori nikome da voliš. Ljudi slijede ljude, neki svjedoci su nestali, svejedno još je mnogo vremena ostalo za istragu. Vrh je crn, spreman za još jednu borbu, ali s nama. Kad dođe sloboda, čista, poput miševa, i ti i ja bit ćemo ponosni na naša druga imena. Potop. Kad doživiš poraz, a vani pada kiša, pomisliš da neće prestati 40 dana i noći. Odeš u sobu i šutiš. Sjetiš se svega tužnog što si tog dana vidio ili čuo. U očima ti kišobrani, izlozi osmrtnice, a u glavi samo tvoje vijesti. Ime u potrazi za prezimenom, dimnjakom kuće i bijelim svijetom oko njega. Pogledaš li zid, na oči će ti se zalijepiti vlastita sjena, posteri i suho lišće. Ne začepiš li uši, čućeš kucanje na vrata i riječi žene koja daje ti cvijet na čuvanje. Bićeš zbunjen kao kiša, a ni prvi dan nije prošao. Pjesma Snijeg. Grad je u očaju, a snijeg pada i pada. Neki ljudi mole, a drugi psuju Boga, kao i uvijek u ostalom. Vrijeme je isto, samo što ovih dana nebo izgleda strože, hladnije i tiše, kao u našem novom stanu ili snu.
Snijeg mi je ipak zanimljiviji. Volim njegovu bjelinu, njegovu snagu. Najljepše bijele plohe su na krovovima. Iz njih kao očvrsli penisi vire dimnjaci i pričaju o životu. Statičnom i krutom, s pogledom u visput zvijezda, a snijeg pada i pada. Neki ljudi mole, drugi psuju Boga, kao i uvijek uostalom. Evo, za kraj ovog ciklusa, kiša. Sljedećeg jutra došla je kiša. Iz daleka, iz velikih usta nebeskih riba, one su 2 godine prije Krista popile svu vodu na planetu. Nitko nije znao kad će je vratiti, svi su čekali. I ja sam čekao, i kišu i tebe. Kuću u kojoj ću uzidati svu tvoju šutnju. Ovo je knjiga, antologija u izdanju Za vaše kuće mala zvona i predstavlja pregled cjelokupnog dosadašnjeg stvaralaštva Ivana Hercega, tako da nastavljamo sljedeći put sa ostatkom, odnosno sa sljedećim ciklusom iz zbirke pod nazivom Noć na asfaltu. Hvala.